razumijem da su Srbi izgube i da i sad nije niti nevažno da damo još jedan gol. Je bilo loše. Ne, ne, ne. Unutra je bio, nema gola. Ali, gledajući kako su Srbi odigrali danas i kako su protiv nas odigrali Crnogorci, ako se nešto drugo ne dogodi, onda Srbi imaju sada veliku šansu da odu direktno u polufinale. Faul je za nas, ali to više, osim te mogućnosti da damo gol, što nije beznačajno, okrenuti utakmicu ne možemo. Obradović. Sve blokirani su potpuno, svaki dodir s loptom je faul. I to je sad faul za isključenje, apsolutno. Ajmo po gol. 59 sekundi je do kraja, idemo. Odmah, ništa, Muslim. Odmah, Miho Bošković, idemo. Tako je, gol. Joković, 12-14. Dva trenutka možemo zaokružiti u ovoj utakmici, kontre u drugoj i tri gola za redom u četvrtoj četvrtini. I to je bio prekršaj, jedan grubi prekršaj sa pravom zamjene, je izbačen iz igre. Dobud neoprezno je udario rukom. Filipović traži da se isključi zbog grubosti na 4 minute, ali do kraja 41 sekunda, time out je za Srbiju. Ovo je bio jedan, koliko sam ja uspio vidjeti, vidite ovako, evo, krenuo je rukom i nisam imao osjećaj da je neka namjera, već da je se išlo prema lopti, ali reakcije gledatelja su burne, jer se ova snimka vrti na ekranu. Dobud, kažem, ne vjerujem da je išao namjerno u ovakav prekršaj. Imamo igrača manje. Nekuđe Aleksa, krilo, nekuđe Aleksa! Da se razgovara, zove sebi Filipovića. Mislim da će ga ukoriti. Nema razgovora, da ćemo reći da je pokazao crveni karton. I promijenio je. Da, promijenio je. Ovo je Peterac sa grubošću i to je to je promijenio sudac. Promijenio je sudac odluku. To ne znam kad sam vidio. 5 metara suđeno. Zapravo, za ovakav prekušaj je takva kazna je zaslužena, ali to sudac nije pokazao u prvoj reakciji.
po meni bi trebao biti igrač manje za hrvatsku reprezentaciju. Rutko Rudić se buni jer je bilo evidentno pokazano da je isključen Dobu s pravom zamjene, ali kasnije je ovo promijenjeno u peterac sa isključenjem na 4 minute zbog pretjerane grubosti i Burić pokazuje da su suci krivo pokazali, apsolutno su u pravu, međutim sudačka je zadnja, utakmica je izgubljena. Nažalost, opet je plus 3. Obradović. I sada isključenje Prlainovića, ali nema šuta. Nevjerojatno da sve blokiraju, naravno mi sad nemamo igrača više jer je jedan isključen, a imali smo igrača manje. I sad još 10 sekundi. Ja pretpostavljam da će ipak pucati. I još je isključen Paškvalin. I to je bravo Paviću, bravo Paviću, ako ništa drugo, barem nas je on oduševio sa svojim obranama. I ovo je kraj utakmice koja je, kad ovako pogledamo natrag, slomljena u onoj drugoj četvrtini sa one dvije kontre, a potvrđena u četvrtoj sa 3 gola za redom. Doviđenja.